da završimo malo ležernije. Vjerojatno vas to sad svi pitaju, pa ću vas pitati i ja. Čime se sada bavite, čime se namjeravate baviti, koji su vam interesi? Susrela sam se s vama neki dan na jednom mjestu gdje vas nisam očekivala, to ćete malo reći. I pitanje je, mislim, bili ste u načelu jedne javne institucije, državne, i osjetili taj i poziv i poriv da se društveno angažirate. Hoćete li se društveno angažirati, neću pitati politički, nego baš društveno. Jer vidim da imate ideje o tome kako neke stvari promijeniti, pomaknuti i zanima me hoćete li te ideje zapravo pokušati nekako provesti i hoćete li tu svoju energiju koju očito imate iskoristiti za zajednicu. U svakom slučaju ću pokušati. Smatram da je to moja obaveza. Smatram da je u tih 5 godina javne službe u mene nešto uloženo. Dakle, ja sam prije toga radila u privatnim odvjetničkim uredima. Tamo odvjetnici su poznati kao malo škrča klijentela. Dakle, gleda se svaka kuna koju ti uložiš u svog radnika i cilj ti je da ti se od te jedne kune vrati 5. Imala sam priliku biti pozvana na studijske posjete drugim državama, sudjelovati u međunarodnim konferencijama. Dakle, stekla sam jedno znanje koje meni u mom uredu ne znači apsolutno ništa. I smatram da je moja obaveza, moja dužnost na neki način to staviti u javno dobro. U onoj mjeri u kojoj će to moje obaveze mi dopustiti, ja ću nastojati raditi na tom tragu, pa i mjesto na kojem ste me susreli ima neke veze s tim. Dakle, ja sam vraćam u svoje stare cipele, svom starom poslu i pozivu, ali kako se s njim nisam bavila neko vrijeme, a zapravo i ne želim raditi ono što sam radila nekad, želim ući u neka nova pravna područja koja u Hrvatskoj još i nisu do te mjere zaživjela. Riječ je o ne samo o kriptovalutama, nego općenito o aplikativnim rješenjima baziranim na blockchain tehnologijama. Ne mogu vam ovog trena reći više detalja o tome. Povezano je sa potrebama jednog mog potencijalnog ili budućeg klijenta, ali ne samo to. Kroz posao kojeg sam radila vidjela sam koja je uloga informatičkih rješenja u prevenciji korupcije. Jedan dio tih rješenja smo mi već i implementirali. Ona crtica da je naša vlada nezainteresirana za provođenje antikorupcijskih mjera, mislim da između ostalog proizlazi iz činjenice da je jedna međunarodna instanca, zove se Regionalna antikorupcijska inicijativa, podržala jedan međunarodni projekt, ponudila hrvatskoj vladi da u tom projektu bude lider. Naša vlada je nekako nije našla taj poziv za interes, za shodno. A ono što sam kroz tu blockchain tehnologiju imala prilike u ovo kratko vrijeme vidjeti, naučiti, je da čak ono što smo mi implementirali je već zapravo pase. Dakle, na tom tržištu inovativnih tehnologija stvari se događaju tako brzo i vjerujem da danas sutra mogu promijeniti opću paradigmu ili platformu na kojoj suvremena demokracija funkcionira. Jer omogućava neposredan decentralizirani sustav donošenja odluka baziran na punim informacijama, veću uključenost građana u teme koje ih zanimaju. Mislim da se kroz to može promijeniti sve, od načina financiranja političkih stranaka, od načina provođenja referenduma, od načina na kraju krajeva i biranja osoba koje će iz jedne političke opcije obavljati pojedine dužnosti. Zamislite, samo čisto kao teorijsko pitanje, hipotetsko. Imamo parlamentarne izbore, imamo natjecanje, hvala Bogu, 150, ako ne više, političkih stranaka. Sve se one natječu za vlast, međutim, znamo li mi u konačnici, kad se ti glasovi na kraju prebroje, tko će nama biti ministar poljoprivrede, tko će nam biti ministar pravosuđa, tko će biti ministar financija i kakav će biti njegov osobni program. Blockchain tehnologija po mojoj mogućnosti, po mom viđenju stvari, nudi upravo takve mogućnosti. Danas, sutra, naravno da to nisu rješenja koje će biti spremna za 2 godine. Kroz neko vrijeme, sigurno da. I ne vidim razloga zašto građani ne bi birali
ovog ministra, imenom i prezimenom, njegov program, njegove ideje i našeg načina da se, ako je moglo jedno malo tijelo od 5 ljudi sa različitim vizijama, različitim idejima, različitim predznacima, pa možda čak i svjetonazorskim, naći zajednički jezik, zašto to ne bi bilo moguće u politici. Dakle, jedna zdrava kompetitivnost koja i građanima daje veću mogućnost da sudjeluju u kreiranju politika. Mislim da je to ono što nedostaje, ne samo u Hrvatskoj, nedostaje to diljem svijeta, a današnja tehnologija to zapravo već nudi.